Evo, lijep pozdrav svima. Hrvatska se mjesecima nalazi u jednoj izvanrednoj situaciji, jer kako drugačije opisati to nego izvanrednim. Naime, u zadnjih nekoliko mjeseci imamo na tjednoj razini brojne afere u koje su uključeni glavni državni dužnosnici ili osobe koje su postavljene od Vlade Republike Hrvatske na čelu trgovačkih društava u većinskom državnom vlasništvu. Sve je počelo sa aferom INA gdje je isparilo milijardu kuna. Potom smo imali aferu u Hrvatskim šumama gdje su ljudi bliski premijeru SMS porukama pokušali upošljavati svoje bliske prijatelje. Imamo najnoviju aferu HEP, a vrlo vjerojatno ćemo imati i aferu Hrvatske pošte, odnosno paketomata, koji su nabavljeni bez javne nabave, a po svim procjenama precijenjeni za 10 milijuna eura. Znači, koju god državnu tvrtku zagrebete, imate afere. Ili se radi o osobama koje je Andrej Plenković imenovao, a da nisu sposobne voditi trgovačka društva i nesavjesno ih uništavaju ili pogoduju nekome. Znači, ovo je jako bitno napomenuti. Isto tako, upravo radi svega toga, vrijeme je za izvanrednu sjednicu Sabora. To što su kolege iz HDZ-a uplatile sebi ljetovanje na moru, to je njihov problem. Ja mislim da upravo moramo zbog šire javnosti biti prisutni ovdje, ako treba i cijelo ljeto, i odraditi svoj posao pošteno. Zahvaljujući kolegi Troskotu, on je svoju plaću zaradio i plaću svih saborskih zastupnika u ovom cjelokupnom mandatu, jer je spriječio daljnju pljačku i uništavanje HEP-a. Jer ta uredba nikad ne bi bila promijenjena i dalje bi otišlo sljedećih 10 milijuna eura mjesečno. I tako bi to išlo u nedogled. I mislim da moramo se savjesno ponašati prema građanima koji su nas izabrali. Ali ja ovim putem moram napomenuti, ja ne znam što se događa sa kolegama iz Domovinskog pokreta. Jedan dio kolega danas je davao izjavu sa lijevom oporbom ovdje, drugi dio sjedi u sabornici sa vladajućom većinom. Jesu li oni oporba ili većina? I to je jedina politička opcija koja je jasno stala na stranu krupnog kapitala u ovoj HEP aferi. Ja ovim putem pozivam sve iskrene domoljube da dobro razmisle kome će dati potporu na sljedećim izborima, a jedina prava i poštena politička opcija je upravo ova MOST-a i Hrvatskih suverenista od centra na desno. Zbog čega vi niste bili sa ostatkom oporbe tu na stepenicama? Zato što smatram da smo već stvorili predizbornu koaliciju i da trebamo tako nastupati. Onda da cijela oporba zapravo pokaže kako je ujedinjena u... Ništa, to ne znači da smo mi razjedinjeni u tom kontekstu, svi pušemo isti rog, borimo se protiv korupcije, protiv pljačke, a to što smo mi danas ovdje sazvali, to je čisto iz tehničke. Jel ti razlog Domovinski pokret ili nešto? Ne. Evo, kolega Rasmidić.